nisu zornicu, pa onda razne pripreme, jer evo, i poslije ćemo danas, pripremajući se za polnoćku, doćemo i na polnoćku, pripremajući se na ovo svetomisno slavlje u kojem se spominjemo rođenje našega Gospodina. U prvom čitanju prorok Izaja kaže: narod koji vidim hodio, svjetlost vidje veliku. Ova sveta misa, polnoćka, je u mrkloj noći. Evo, mi u noći krenuli smo ka ovoj crkvi, vašoj crkvi, vašoj župnoj crkvi, kako bi bili sudionici svjetla koje se rodilo i koje se pojavilo u ovom svijetu. Evo, simbolika je to velika, jer Izaja govori o samom Izraelu, koji će biti svjetlo, ne samo Izrael, nego i cijelome svijetu. Crkva se raduje zbog toga događaja i sada više nismo narod koji hodi u mraku, nego smo oni koji imamo svjetlost u svoje srcu, u svoje duši i pronosimo ga. Izrael pod Rimljanima, to je njima bilo kao da je mrak pao na oči. Oni nas okupiraju, mi smo slobodni. Ali evo, imamo neke funkcije u svom životu, političke, neke pravne, ali opet nije to to. Jer Rimljanima moramo plaćati porez. Matej carinik, eto, veliki carinik onog vremena, kaže da je nad carinik. Nije samo da je bio carinik, nego je on i druge carinike nadgledao. Njima plaćati porez, tako dalje. Što imamo plaćati kad su nas okupirali? Evo, tražilo se još dodatan iznos kako bi mogli i sami Rimljani koji su ih okupirali živjeti, a i kako bi oni mogli u nekom miru živjeti. A nikad nisu mirno živjeli, posebno ono vrijeme. Evo, prorok Izaja govori: narod koji u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. Kada se Ivan Krstitelj pojavio, mislili su da je on onaj. Ja nisam taj o kojem vi mislite, govorite, nego dolazi poslije mene. Njega trebamo slijediti. Nisam odostajan od riješiti obuće na nogama. Evo, i nama je pomalo nekako pao mrak na oči, dok smo živjeli pod raznim sistemima, pod raznim vladama i tako dalje. Kako mi, tako isto i naši prije nas. Sada smo u miru, a opet osjećamo neku studen u svom srcu, ali došli smo večeras u ovoj hladnoj noći ugrijati se kraj onoga koji je trebao se roditi na usišenijem mjestu, ali rodio se u štalici, da se ugrijemo na njegovom rođenju i na njegovom sudjelovanju u ovom planu spasa čovjeka.